Mlinarićevo izlaze podaci popisa stanovništva, Vukovarsko-srijemska županija iz koje vi dolazite bilježi najveći pad stanovnika. Kako to komentirate? Nije me iznenadilo, tužan, žalostan, vidio sam podatke kad su izašli. Evo sad ću vam reći jednu stvar. Sjećate se svi 90-ih godina i prognanika naših. Evo ja vam govorim iz prve ruke, s tim ljudima sam bio u kontaktu onda i sada. Sjedili su po hotelima, po kontejnerima, po raznim smještajima. Sjedili su u svojim sobama i plakali su, suze su lili kad će se vratiti u svoje domove. Znajući da je spaljeno, da je porušeno jer su ratna djelovanja bila. Godinama su tako sjedili i vratili su se tamo. Dočekali su dan, vratili su se u svoju Slavoniju, u svoja porušena sela, u svoje porušene gradove. I što se dogodilo? Ova politika koju prokazujemo stalno, HDZ-ova, ali jednim dijelom i SDP-ova, ne smijemo ih amnestirati, 7 godina su oni bili na vlasti, je napravila to da ljudi bježe odavde. Zašto? Zato što nema ni jednog natječaja od spremačice u školi, od vatrogasca, od posla u općini, najmanjoj, najnerazvijenoj, do posla u gradovima, županijama, da nije namješten. I to je ona najgora loša selekcija, da oni uzimaju najbolje studente, najbolje ljude da ih stave na takva mjesta, pa čovjek bi rekao, pa dobro, nije u redu da se namještaju, uzimaju se najbolji, nego uzimaju najgore. I što se onda dogodi? To su mala mjesta, tamo svako svakog pozna. Kad vi vidite da je neko s kim ste studirali bio najlošiji na godini i da je završavao fakultet mjesto 5 godina, 7 godina i on dobije posao u županiji ili u gradu na neko, zato što je njihov. Što se događa? Razočarenje. Ljudi bježe iz Slavonije, odlaze u zapadnoevropske zemlje od Njemačke, Austrije, Irske. Znam masu obitelji. Ali opet suze u Slavoniji. Kako sam rekao da su ovi prognanici plakali čekajući se vratiti jer su očekivali pravdu. Nit su pravdu dočekali za svoje srušene objekte, svoja sela spaljena, nisu dočekali pravdu. I to je jedan od razloga tih gorkih suza. A sada ti isti prognanici koji su čekali da se vrate opet plaču za svojom djecom koja su u Irskoj, Njemačkoj i u Austriji i 2 puta ih godišnje vide. Ali ove sadašnje suze njihove su suze hrvatske države. Hrvatska država je kriva za njihove gorke suze koje plaču za svojom djecom, koja su pošteno završila škole, svoje fakultete i morala otići van jer su njihovi podobni zaposleni. A tako je, oprostite samo sekundu, tako je u svim segmentima. Znači, ko se bavi poljoprivredom, ako nisi njihov, nećeš dobiti zemlju, nećeš dobiti poticaje, i onda i ti ljudi koji su htjeli raditi na svojoj zemlji, koji nemaju veze niti sa općinama, gradovima, županijama, s nekim poslovima, nisu mogli opstati, to ste i vi svjedoci novinari, na tisuće farmi je zatvoreno, svinjogojstvo je u padu, inače poljoprivreda je u padu. Zašto? Zato što se dodjeljuje poticaj ljudima, podobnima HDZ-ovcima, koji uopće ne bave se poljoprivredom. I na takvu nepravdu imamo ovaj postotak koji ste sada rekli, znači porazno za Slavoniju da je zapravo polupusta. Više je otjeralo ljudi politike u ovih 30 godina nego što su ih četnici otjerali 1991. godine. Gospodin Mlinarić, hoćete za ovaj Srba, da... Mi smo 30%, dakle, hoće li to imati političke reperkusije kada govorimo o uporabi jezika i pisma, što vi mislite? Da, ispod 30% i nemaju pravo na čirilicu i na ovo, ali da je 50% ne bi smjelo u Vukovaru biti čirilica. U Vukovaru gdje je ubijeno 2717 ljudi, gdje je silovane žene, gdje je srušen kompletan grad, a nitko nije odgovarao, je pojedinačno. Pojedine slučaje vade po 3, po 2. Nikad nitko nije odgovarao za operaciju Vukovar, a to je da se ide od vrha generalštaba do dolje. Prema tome, razoriti jedan grad, napraviti takve zločine i ne biti kažnjeno to i još bi samo trebalo da se stavi i ćirilica u Vukovar. Neće ćirilica biti u Vukovar. Mislite li vi, s obzirom da popisu iz 2011. je bilo 30% stanovnika koji su se izjasnili kao srpske nacionalnosti, u ovom popisu ih nema, mislite li vi da je njih, da su odselili više Srbi ili da taj popis iz 2011. nije bio dobar?
taj popis iz 2011. sigurno nije bio dobar. Znam, pošto sam Vukovarac, da je na pojedinim kućama bilo koje uopće nisu izgrađene, bilo prijavljeno po 20 ljudi. Ali, da ne bi samo govorio o prevarama nekim, iako ih je tada bilo, to sam 100% siguran, nažalost, i Srbi pošteni koji rade na svojoj zemlji, vidjeli smo po primjeru potpredsjednika vlade kad je bio gospodina Miloševića, isto potpore dobivaju podobni SDSS-ovci. Ne dobija ona sirotinja poštena srpska koja radi na svojoj zemlji, on ne može dobiti. Vjerovatno je jedan dio Srba i otišao isto koji Hrvati u Njemačku, Austriju, Irsku, a drugi dio, taj koji fali, je vjerovatno iz onog lažnog popisa koji je bio 2011. godine. Dobro, vi ste optuživali vaša politička opcija da zapravo Milorad Pupovac uvijek u kombinaciji sa vladajućima intervenira i u te popise i tako dalje, no sad je SDSS na vlasti s HDZ-om, napravljen je popis, pokazalo se ispod 30%. Ja znam zbog čega je, ali neću vam reći, to ću jedan put reći, gospodin Penava kad bude predsjednik Domovinskog pokreta, bude imao tiskovnu, a imat će tiskovnu, danas je u Dalmaciji, imat će tiskovnu na ovu temu, on će vam reći, vjerujte mi da je Domovinski pokret tu puno odradio da bude popis pošten, da ne bude kao ovo i 2011. godine, čućete to od predsjednika Domovinskog pokreta kad stane ispred vas, nema on problema reći. Znači, na pošten način, i to je jedino ispravno u ovoj državi da se radi sve pošteno, onda nam se ne bi događalo ovo sve što nam se događa. Kako komentirate vjersku strukturu, je popis je pokazao da imamo nikad manje vjernika i nikad manje katolika. Po vama, čega je to rezultat? Pa vidio sam da je jedno 4,5% manje katolika, pa koliko je ljudi otišlo katolika u Njemačku, u Austriju i Irsku, ništa me to ne začuđava. Znači, manji postotak stanovništva, manji postotak je katolika. Vrlo vjerojatno, ne vrlo vjerojatno, sigurno je to taj razlog, odlazak ljudi, to je problem.